U Velikoj Gorici se upravo održava prvi hrvatski drift vikend. Okupio je najbolje europske vozače u atraktivnim automobilističkim disciplinama. Miris gume i asfalta, vratolomije i adrenalin, kratak su opis hrvatskog drift challenge-a. Mićevec je ovog vikenda oaza za ljubitelje najpopularnijeg automobilskog sporta. Utrka je posebna jer je totalno drugačija disciplina od ostalih. Utrka vozi se ocjenski, cilj je proći stazu klizajući automobilom, što brže, imati što veći kut i pratiti idealnu putanju. Posebna atrakcija za publiku bilo je izlačenje Twin Drifta. Twin Drift vozi se i pri brzinama od 100 km/h. Na prvi hrvatski drift vikend došlo je 30-ak vozača iz raznih dijelova Europe. Uz utrke održava se izbor najljepšeg tuniranog automobila. Iznenađenje za posjetitelje su i drift taksiji. Naime, brzi i žestoki automobilisti omogućili su posjetiteljima da iskuse drift vožnju, a i naša ekipa odlučila je provjeriti preciznost hrvatskog vozača Marina Pirića. Pratili ste vijesti. Hvala na pozornosti i doviđenja. 30 najboljih europskih drift vozača sudjelovalo je na prvom hrvatskom drift challenge-u koji se ovog vikenda održao u Velikoj Gorici. Drift vožnja podrazumijeva kontrolirano proklizavanje automobila u što većoj brzini. Uz utrke održani su izbori za najljepši, najjači i najglasniji tunirani automobil. Iznenađenje za publiku bili su drift taksiji. Naime, automobilisti su omogućili posjetiteljima da iskuse vožnju na suvozačkom sjedalu. A mi smo se dovezli do kraja trećeg dnevnika. Poštovani gledatelji, želim vam laku i ugodnu noć.